Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Kako posavjetovati mladila koji je daleko od islama, koji se bavi kriminalom? Misli se to muža, mladila, mladenica ili koga? Šta je? Koga? Mladića. Mladića. Ma dobro, nije bitno. Kako ga savjetovati? Savjetovati ga na najljepši način. Pokušava, znači, sa njim početi sa njim od tačke koju on voli. Nešto što voli, uspostaviti dobre odnose i nakon toga savjetovati. Jer ne možete savjetovati čovjeka prije nego što shvati i ne bude ubijeđen da si mu prijatelj. Ti savjeti neće proći. A veliki broj ljudi nije sa svojom djecom izgradio prijateljske odnose. Nego si pokvario svoje odnose sa svojim djetetom. Zbog njegove frizure. On ima nešto frizuru, nešto on voli, momčić tako, i ti zbog te frizurije pokvario sa njim sve što se može pokvariti, bilo kakvu komunikaciju ti ste puteve presiko. Dobro, ta frizura, ona je problematična. Međutim, namaz je bitniji od te frizure. Post je bitniji, vjerovanje u Allaha je bitnije. Pa ti si zbog nečega što je neprimjerno ili ružno pokvario i zatvorio sve puteve moguće da priđeš toj osobi. To nije, braću, fik. Naravno, svako, roditelj svaki kad vidi svoje dijete, pa dobro, staro majka, ja sam ti 300 puta rekao da ne mogu takve pantalone. Jeste, to je problematično. A nemoj zbog tih pantalona presjeći sve te puteve i komunikacije i nakon toga u narednih 10-15 godina i do kraja života gotovo ti sa djetetom završio u smislu samo da ste vi kao dva službenika. E, kako se si dobar, šta ima i završeno. Ostavi uvijek ta vrata otvorena. Pa ako radi, bavi se kriminalom, bavi se ovim, znači pokušavaj ti da utječeš koliko možeš. Tvoje je da se trudiš, da mijenjaš, niko na silu ništa promijeniti ne može. Znaš što u ovim društvima? Probaj pa ćeš vidjeti gdje će djeci završiti. Je li tako? Odmah su ti ga uzeli. Pa se boriš, znači koliko možeš. To se traži, znači, od tebe. Allahu, Allahu, Allahu.